Evo, istraživački novinari Vižičke priče uvijek prisutni, imamo čast ugostiti našeg sportskog direktora Orijenta, koliko smo saznali, jer mi uvijek sve saznamo, i evo sad novog trenera Orijenta. Evo, možeš nam Marinko prokomentirati odlazak Flegota, znači njegovu ostavku i evo, tvoj angažman. Da, najmučniji dio u nogometu je kad takve se stvari dešavaju se često. Trener je dao ostavku, mi smo imali jedno teško proljeće. Danas sam ja rekao, kad neki kažu zašto niste ovo, zašto niste ono, zašto niste pučko da držali, vrlo jednostavno. Za 3 mjeseca, 4 će biti skupština, donesite te milijone koje ovdje ova uprava je 4 godine namiče, bez zaposlenih. Ja nisam na plaću u Orijentu, samo su na plaći igrači i treneri. Donesite to, evo, u 9. mjesecu svako može doći i neće prodati nikoga. Mislim, to nije odgovor, tako je isto se dešava i u Rijeci, a ljudi se napadaju vlasnika kluba, ponekad, to se meni sviđa, ljudi moraju shvatiti da najvažnije je da budu stabilni financije, voditi na stabilni i dobri financije. Dobro, možemo se svi sjetiti ere kad je Orijent bio na rubu, ne znam, ja ne sada zato što je Marinko tu, znam da su kad su došli on i Matijaš da se stanje u klubu što je evidentno promijenilo, tako da jasno je, to je tržište i... Mi to nećemo dozvoliti, jednostavno po cijenu sportskog uspjeha. Jasno. Ne može klub će onda jednog minuta propast kao što je skoro propao. Tako je. Ja sam tako u svakom klubu radio i smatram, Matijaš još više, smatram da je to isto mora ostati, mora biti stabilan, ne smije raditi gubitke, a naravno da svi želimo da bude u prvoj ligi i biti će kad se steknu okolnosti. Dobro, znači sad te dalje, neću te uopće, nemam sad srca te ni pitati da li smo u borbi za opstanak, znamo da ćemo to prebroditi, znamo da ćemo biti dobro. Ali nije svi zajedno se organizirati na pravi. I navijači i svi koji vole klub, a mi moramo vjerujemo u tvoje iskustvo, evo, pratit ćemo stvarno koji do sad Vižička priča će uvijek Orijenta pratiti i da bude u 7. ligi i uvijek ćemo pratiti jer Orijent je ljubav. Evo sad imam još jedno pitanje, ti si bio i u prošlom sazivu gradski vijećnik, ti si upravo govorio, bit će to i tema na ovom sad predstavničkom gradskom vijeću, radi se o Teatru Feniče, pa da li možeš mi sad nešto, ljude malo podsvijestiti, već su to kako ljudi imaju kratko pamćenje. Tema. Znači, u travnju 2018. sam ja tražio potpis inicijative koja je prihvaćena na gradskom vijeću, nije bio samo HDZ, i uglavnom dobili smo 24 glasa od 37, da se i to sa zaključcima kako revitalizirati Teatr Feniče. Godinu dana sam čekao odgovor, nakon godinu dana sam ponovo, znači donesen je zaključak da se mora reći kako stoje stvari. Nikad ne bilo, nakon godinu dana sam ponovo postavio pitanje, sad već vijećničko pitanje, opet je bilo možda ovo, možda ono, tako ja sam ponosan da sam i taj projekt dobro pratio, jer sam tada rekao ja bih digao glas odmah za Teatr Feniče za zaduženje, a za Galeb nisam nikad htio potpisati, iako su mi svi napadali, ja sam svjedok, vrijeđali i uvjeravali, mene uvjeravali da ću ja glasati za Galeb, iako nisam i smatram da Galeb nema nikakve veze s Rijekom i s riječkom baštinom, samo slučajno bio u toj luci, on nije industrijska baština grada Rijeke, to je čak u naslovu prevara, i jako mi je žao i evo, to smo i naslučivali. Znači, milijuni su ulupani, još uvijek ni blizu kraja, a evo Teatr Feniče, pa i HNK, to je smo kaže što je inicijative. Ja moram spomenuti gradski bedem koji je skinut na klubu Čajčevom trgu, znači izgleda lepše i starije država napraviti. To sam pitanje jednom od prvog mandata što postavio na klubu Čajčevom trgu, kada će to biti, i tako dalje. Nažalost, ništa se ne miče. Borite se vi koji ste direktno sad u politici, ja sam se borio. Dobro, mislim da ti nije još, da nisi ti još kopačke političke objesio klin, evo za sad ćemo te pratiti više kao sportaša, kao trenera, evo čestitam ti znači na ovom stvarno što si postao trener. Ali ovaj dio mi je na srcu, ja sam riječan, ovaj dio mi je jako, izlažem se odmah si da čovjek je bio mrtav sa treninga, jedva je prisuo na intervju. To je sramotno. Eto, znači još politički adrenalin. To je zgrada koja je 1914. sagrađena u godinu dana. Mi danas ne možemo godinu dana u ulicu Krenšineru asfaltirati. Ona je napravljena i to je fantastična zgrada koju se Riječani
svašta gledali filmove i mogli biti multidvorana, svašta, polivalan, svašta nešto, tako, to je na neki način europska baština. Velika i borimo se, borite se. Ne, od toga Rijeka ne smije odustati, to je naš grad i to su naši građani, nešto moramo ostaviti djeci. Evo Maniko, hvala ti na ovom intervju, kao i uvijek, vi već ljudi znate, to je Tjo Delase, ti si jedan veliki delavac, pa evo, nek ti ovo ostane jedna uspomena i na ovaj intervju. Hvala i to je to, pozdrav Žičkoj priči.